tim sucima se družio, ja sam s tim sucima pio, ja sam se s tim sucima sretao i ja sam znao da ću biti slobodan. Oni su mi rekli, znači ljudi koji su sjedili u vijeću. Što su onda promijenili? Promijenili su da su ih onda ucijenili oni koji su željeli da ja budem presuđen, ucijenili, oni nisu imali izbora između dva zla. Oni su izabrali manje zlo i štitili su svoju fotelju i svoju sigurnost da oni ne završe u zatvoru. Da se družio s osječkim sucima i da su mu obećavali slobodu, priznao nam je Zdravko Mamić još prije 2 godine u Međugorju. Kriminalna organizacija koja za određene političke interese vrše ovakve političke progone koje je napravljen prema meni. Nije tada previše išao u detalje. Kada su se kamere ugasile, rekao nam je da ne može sve oružje odmah ispucati. Naime, tada se razmatralo njegovo izručenje iz BiH, gdje je otišao nakon što je na sudu u Osijeku osuđen na 6,5 godina zatvora za izvlačenje 116 milijuna kuna iz nogometnog kluba Dinamo. Presuda je u trenutku našeg razgovora bila nepravomoćna i zato je tada samo tako paušalno rekao da je druženja bilo. Meni su suci koji su mi sudili rekli da će biti slobodan. Koji? Ja, suci. Pa znaju službe. Prva ozbiljnija paljba kreće samo mjesec dana od ove izjave. Tvrdio je da je dao mitu predsjedniku Vrhovnog suda Đuri Sesi. Korumpiran, najmanju ruku jedan nepošten, pokvaren sudac koji je ruglo da obnaša funkciju predsjednika Vrhovnog suda. On godinama gleda kao najviši sudski dužnosnik, cipelarenje moje, presude, prije presuda. On nije samo korumpiran, on je kleptoman. Šef Vrhovnog suda je iznenađujuće blago tada odgovorio Mamiću. Tako nešto nisam mogao očekivati, pogotovo što se ja praktički sa gospodinom Mamićem ne poznajem. Možda smo se od mog sudačkog karijere do danas susreli možda 2 puta i to u prolazu. Ipak nije tužio Zdravka Mamića, koji ga je bez dokaza optužio, jer kaže kleveta u BiH nije kazneno djelo. Ne mislim da je sve u pravosuđu čisto. Jako bih volio, ako neko nešto ima, da podastre dokaze i da zapravo se sustav pročisti. Sesa je samo jedan od kapitalaca i namjerno sam krenuo od kapitalaca, ali ima tu njih još puno. Oni znaju koji su, ja dobro znam koji su, mi međusobno znamo šta je bilo, šta sve znamo jedni od drugima. A prava artiljerija kada je presuda postala pravomoćna. Najavio je presicu na Facebooku. Onda na njoj 2 sata govorio. Prozvao je suce Osječkog suda. Darka Krušlina, koji je bio na čelu sudskog vijeća koje je osudilo Zdravka Mamića, nekadašnjeg predsjednika optužnog vijeća Antu Kvesića i člana vijeća Zvonka Vekića. Rekao je da im je davao mito. Opisao je više spornih situacija. Prva, druženje u Maksimirskoj loži na međunarodnim utakmicama Dinama i hrvatske reprezentacije. Jednom prilikom Mamiću je prišao jedan djelatnik osiguranja i rekao da do njega želi doći Ljubo Pribić, nekadašnji zamjenik upravitelja zatvora u Osijeku. On mi je prišao i rekao, čuj, htjeli bi te upoznati suci iz Osijeka koji će suditi tebi u budućem tom postupku. Ja velim, super, pa nek dođu. I tako kreće priča o utjecaju na suce koji su bili uključeni u Mamićev proces. Mi smo se u toj loži Maksimir izubijali od alkohola, družili se satima. I u jednom trenutku kaže, predaje sucu Darku Krušlinu svoj sat. Vidite ovaj tu, Odemar Pike, ovako skinuo sa ruke i stavio ga na ruku suca Krušlina, koji ga je primio i odnio sa sobom u Osijek. Radi se o satu 20 i nekoliko hiljada €. Ali sat sudac ipak nije zadržao. On vraća sat iz straha jer je nekoliko osoba vidjelo predaju tog sata i to je za njega opasno jer te osobe su između ostaloga inkriminirane osobe i mogu njemu napraviti zlo. Jedna od tih osoba je osječki poduzetnik Drago Tadić. Svjedočio je svemu tome i ispričao to nama u jednom razgovoru. Ja ostanem predo svima.
Tadić se sjeća i drugog sata koji je Mamić nosio na raspravu Vekiću. Loži Maksimir Krušić. Drugi sat je donio na raspravu i dao ga Vekiću. Ja, isti taj, jer je ljubomoran bio Vekić, u Krušnju ima sad, on nema. Ali kako je bilo više svjedoka, potvrđuje i Tadić, satovi su vraćeni. Onda su oba sat vratili sve kod Zorana Škorića, direktora Osijeka. Pitali smo odmah Škorića za ovu situaciju, ali nam je nije htio komentirati. Druga sporna situacija koju je Mamić iznio je druženje u vikendici u mjestu Buševec kraj Velike Gorice. Bila je to, tvrdi Mamić, vikendica Željka Dolačkog, policijskog inspektora koji je osuđen za krađu iz policijskog sefa. Slavili smo godišnjicu braka gospodina Miljevića i njegove supruge, bilo je 30 ljudi. Kad su nepozvani, tada došli na tu feštu Zoran Vekić, Darko Krušlin, Ljubo Pribić, taj zamjenik šefa zatvora, jedan vozač koji ih je vozio i plus još jedan gospodin čije ime ću za sada zadržati, bilo ih je petero, došli su tamo nepozvani, pjevali s nama, kitili muziku. Tada je došlo i do Mamićeva fizičkog nasrtaja na Darka Krušlina. Onda mi je on rekao, ja tebe volim, moja mama te najviše voli na svijetu, ja želim biti tvoj prijatelj i zato sam tu, ali ja se bojim da ću te morat suditi. Ja sam rekao, PM, zločin će jedan, pa kako te nije sram da mi to u lice govoriš? I uhvatio sam ga za prsa i onda su me ostali sudac Vekić i Miljević i ostali gosti tamo skidali kad sam ga uhvatio za prsa. I to je situaciji nazočio Tadić. Suđenje je već trajalo, ne znam koliko. I onda mu je rekao ovaj Krušlin da će ga osuditi. Mamić ga uhvatio za vrat i htio ga isključiti. Onda je spriječio Miljević i Vekić. Mamićeva druženja u vikendici sa sucima nisu bila jedina. Bilo je tu i zajedničkih rođendanskih proslava, uživanje u restoranima. Svaki dan su se ubijali u hrani i u alkoholu od jutra do sutra. Zvonko Vekić, sudac Županijskog suda u Osijeku, je, tvrdi Mamić, i putovao s njim. Sa svojom prijateljicom i prijateljičinom kćeri 2017. godine proveo 7 dana s menom u Dubaju čekajući novu godinu, kojem sam ja dao preko 500.000 eura u novcu za suce Krušlina i za suca Antu Kvesića, reketario me, tražio od mene da ga postavim na mjesto predsjednika suda u Osijeku. Na natječaju je trebao proći, tvrdi Mamić, da bi ga i lakše oslobodio. On se onda bacio u akciju. Tvrdi da je jednom članu Državnog sudbenog vijeća dao mito da glasuje za Vekića. Nedjeljko Boban iz Samobora, koji je od mene uzeo 80.000 eura za glas za ovoga, kako se zove, Vekića. Mamić je predao USKOK-u i nekoliko odvjetnika i stik s dokazima. Odmah su krenuli izvidi. Ja vas pitam, koje je to sudstvo gdje neko hoda po Dubaju, gdje hoda po susjednoj državi sa čovjekom koji je kriminalac, koji je progonjen, čovjeku koji dolazi u vikendice na tuđe proslave nepozvan, koji dolazi na utakmice? Vrh države ekspresno je reagirao. Policija, DORH su ona tijela koje trebaju ispitati te navode ako njima ima bilo kakve istine. Očekujem i reakcije nadležnih tijela da utvrde zapravo da li su te optužbe koje su danas i iznesene, da li su utemeljene i da sukladno tome dakle pokrenu određene procedure. Vrlo brzo nakon presice zamjenik šefa osječkog zatvora Ljubo Pribić je smijenjen. Predsjednik Vrhovnog suda Đuro Sesa nije se javio na natječaj nakon isteka mandata. A suci su se morali očitovati predsjedniku Županijskog suda u Osijeku. Mediji su doznali da je sudac Krušlin u očitovanju priznao da je primio sad. Ali ni on ni Vekić od Mamićeva istupa nisu davali službene izjave. Jedino što vam mogu reći da je u cijelosti porekao sve inkriminacije koje mu se stavljaju na teret. Krušlin je navučen na jedan vrlo pokvaren način da bude doveden na mjesto na kojem nije očekivao naći gospodina Mamića. Izjavu je dao jedan prozvani sudac. Čista izmišljotina i laž. Ja gospodina Mamića nikada nisam vidio. Predsjednik Županijskog suda u Osijeku, Zvonko Vrban, donio je prošlog mjeseca zaključak da su trojica sudaca naštetila ugledu suda i podnio je zahtjev za pokretanjem stegovnog postupka. Bili su i udaljeni iz dužnosti. Kad imate 14 uskočkih sudaca i sa mnom 15 sudaca, kad imate dva suca koje sudjeluju u radu vijeća, to je dosta veliki problem. Mi nemamo 50 ili 100 sudaca.
Na rad bez trojice sudaca će se očito morati naviknuti, jer su ovaj tiran uhićeni nakon USKOK-ovih izvida. Priveden je i osječki poduzetnik Drago Tadić. Ili bio samo svjedok, ili je imao dublju ulogu u primanju i davanju mita. Moram vam reći da je ovo težak dan za Županijski sud u Osijeku, težak dan za hrvatsko pravosuđe, za cjelokupnu hrvatsku državu. Kada su uhićena tri suca, dakle to je nešto što mora poremetiti cjelokupan sustav i pokazuje da nešto u ovom sustavu doista nije u redu. Nije dobro za ugled sudaca i ugled sudbene vlasti u cjelini. A sad jedno je stavljati na teret, a treba pričekati nek se i utvrdi što je zaista istina. Zdravko Mamić nije progovorio o davanju i primanju mita tri osječka suca dok je bio osumnjičenik. Ni dok je bio nepravomoćno osuđen. Tada je pustio u javnost dio informacija. Progovorio je Zdravko Mamić tek kada su ga pravomoćno osudili. Da li očekujete da u ovom slučaju gdje ste priznali da ste davali mito, da vam Hrvatska država da oprosnicu za ovaj slučaj? Pa to je jedino normalno, pa to mi trebaju dati u sedmoj brzini. I to je potencijalna motivacija. Uz osvetu da kako što je toliko puta, kako tvrdi Mamić, Kesu, Sesi, to je Kesi kako ga zove, i drugima odriješio, a nije dobio oslobađajuću presudu. Spominje on milijune koje je dao sucima. Jesu li to milijuni pokradeni iz Dinama? Mamić je iz svetinje otišao. Dao ostavku na sve funkcije. Službeno je hrvatski bjegunac. Iz susjedne BiH najavljuje traženje političkog azila. Njegov brat Zoran Mamić više nije trener. Dobio je kaznu zatvora od 4 godine i 8 mjeseci, pa isto otišao u Bosnu i Hercegovinu gdje želi odslužiti kaznu. Damir Vrbanović je dobio 3 godine, ali još neće u zatvor jer je ozlijedio koljeno. Što li će smisliti suci ako i njih jednom budu čekale rešetke, iste koje su trebale odavno čekati one s kojima su oni jeli, pili, pjevali, putovali. Sad možda nisu zadržali, ali im sad sada svima zajedno otkucava.